Na Haitiju još traje potraga za preživjelima nakon jučerašnjeg razornog zemljotresa na jugozapadu zemlje. Više od 720 osoba je poginulo, a na hiljade osoba je povrijeđeno i nestalo. Uzdrmana zemljotresom, zemlja se sad sprema za tropsku oluju. Zemljotres se osjetio na Kubi i Jamajci, a nakon njega je uslijedio niz naknadnih podrhtavanja tla. U akcijama spašavanja hitnih službi i stanovništva mnogi ljudi su izvučeni iz ruševina, a za nekima se još traga. Zabilježili smo 160 smrtnih slučajeva na jugu, 42 u Nipesu, 100 u Grand Anseu i 2 na sjeverozapadu. Zaista užasno. Trudimo se pronaći sve ljude koji su zatrpani u ruševinama. U zemljotresu je uništeno 7 crkava, 2 hotela, oštećeno je više od 700 kuća, 7 škola, 3 bolnička centra i zatvor. Veće štete nisu zabilježene u pomorskoj, avionskoj i telekomunikacijskoj infrastrukturi. Premijer Ariel Henry rekao je da je zemljotres u nekim dijelovima zemlje uzrokovao veliku štetu i proglasio jednomjesečno vanredno stanje. Potres je u nekim dijelovima zemlje uzrokovao veliku štetu i proglasili smo jednomjesečno izvanredno stanje. Ne smijemo paničiti. Sva vlada i strukture civilne zaštite su mobilizirane i molimo stanovništvo da udvostruči svoje napore i mjere opreza, posebno ako dođe do potresa. Spašavanje i sanaciju od zemljotresa moglo bi otežati moguće olujno nevrijeme jer će Haitijem proći tropska oluja Grace početkom sljedeće sedmice. Ova najsiromašnija država u Americi preživjela je jak zemljotres prije 11 godina koji je opustošio glavni grad i nekoliko pokrajinskih gradova. Tad je poginulo više od 200 stanovnika.